U vijećnici svoje mjesto će dobiti i raritetna izdanja Nacionalne univerzitetske biblioteke kao i dokumentacija iz Haga. Osim sjednica gradskog vijeća, bit će organizirani brojni sadržaj različitog karaktera. Ona ne smije da bude jedna mrtva građevina. Ona treba da se koristi. To je mjesto i likovnim umjetnicima, to je mjesto i muzičarima, to je mjesto poetama, to je mjesto naučnicima i tako dalje. Pa i gradskom vijeću.